Hvala što ste se odazvali na ovu konferenciju za tisak. Naime, povod za to je, kao što svi znate, jedna nevjerojatna, strašna vijest da se nitko nije javio na natječaj za ravnatelja USKOK-a ili ravnateljice USKOK-a u Republici Hrvatskoj. Ovako stanje do sad u povijesti funkcioniranja državnog odvjetništva još nismo doživjeli. I ona svakom pravnom stručnjaku, svakom laiku, isto tako, svakom građanu u Republici Hrvatskoj izaziva veliku uznemirenost, da pače jedno nevjerojatno stanje koje nam ukazuje da nešto u Republici Hrvatskoj u funkcioniranju našeg pravosuđa bitno ne funkcionira na način kako je to predviđeno Ustavom i zakonima Republike Hrvatske. Da se danas, znači, nakon tolikih godina koje smo doživjeli od Domovinskog rata, u Republici Hrvatskoj u miru ne može izabrati glavna, odnosno ravnateljica USKOK-a, je nevjerojatna vijest zbog toga jer je USKOK kao institucija glavnog državnog odvjetništva najistorenije, najoštrije kazneno-pravno, nomotehnički, pravno, najosposobljeniji zapravo oštrica naše pravne države u borbi protiv najsloženijih oblika kriminala, organiziranog kriminala i korupcije. I ako smo tu ostali obezglavljeni, ako od svih ljudi, trenutno zaposlenika, pravosudnih dužnosnika u DORH-u, kojih je trenutno 640, se nitko nije javio na taj natječaj interni, onda je to znak zapravo poraza funkcioniranja i naše izvršne vlasti, prije svega Ministarstva pravosuđa, ali i dijela zarobljene zakonodavne vlasti, gdje naša izvršna vlast ima većinu, gdje kroz ove godine, iako smo upoznati svake godine o radu državnog odvjetništva i radu sudova, mi u Hrvatskom saboru, upoznati smo sa problematikom koja se odvija u radu njihovom, ali naše ministarstvo i naša vladajuća većina nije poduzela mjere da stvori uvjete za normalan rad i za suzbijanje najsloženijih oblika kriminala. Dakle, nakon ostavke gospođe Vanje Marušić u travnju ove godine, naše glavno državno odvjetništvo je i zajedno sa našim ministrom Malenicom i predsjednikom vlade, kojim je to najveća odgovornost, nisu ostvarili analizu zapravo rada i glavnih temelja i glavnih prepreka u uspješnom radu državnog odvjetništva, posebno USKOK-a, koji zapravo demotivira ljude. Njih je tamo u USKOK-u zaposleno 31 dužnosnik i ukupno službenika, namještenika, sve ukupno ih ima zaposlenih oko 64, ali su popunjeni samo sa 78%. Međutim, za hrvatsku javnost je važno znati da se oni sukobljavaju na dnevnoj, tjednoj, godišnjoj, mjesečnoj razini sa najopasnijim kriminalcima u Republici Hrvatskoj i izvan Republike Hrvatske. Znači, u pitanju su umrežene zločinačke organizacije koje se bave krijumčarenjem droge, krijumčarenjem ljudi, krijumčarenjem svih vrsta visokotarifnih roba, koje se bave zlouporabama položaja ovlasti, koje se bave suzbijanjem korupcije, mita i tako dalje. Znači, na ta radna mjesta se biraju ljudi koji su vrlo, vrlo visoko motivirani, a iza sebe moraju imati itekako dobro naobrazbu i pravnu, ali i stručnu, onu dodatno specijaliziranu stručnu. I sada ako mi od tih ljudi
unatoč svega toga, to su pretežito mladi ljudi od 40 do 45 godina koji praktično dnevno nose glavu u torbi, jer mafija kada izgubi osobito narkomafija 100, 200, 300, 500 kila kokaina, heroina ili nešto drugo, odmah se u Kolumbiji pale motorne pile i traži se ko je izdao, odao. Znači, kako da se obračunaju sa kriminalcima, pouzdanicima, doušnicima, vlastnim redovima, ali meta su i pravosudni i policijski dužnosnici. U vrijeme kada sam ja bio šef krim policije, prije više godina, u Mađarskoj, to je bilo vrijeme od 95. do 2000. U Mađarskoj je ubijeno nekoliko šefova odjela za organiziranog kriminala, u Poljskoj su ubili također šefa krim policije i u drugim državama, u SAD-u, šef FBI-a ima trajnu zaštitu, on ne može biti smijenjen, on je jednom šef FBI-a, ali svi njegovi neprijatelji, onima kojima je nanio štetu, ostaju dalje njegovi neprijatelji, oni traže osvetu. Prema tome, sad smo došli do toga da nakon ostavke Vanje Marušić, mi u pravnom sustavu Republike Hrvatske, glavnom državnom odvjetništvu, možemo konstatirati što? Poraz pravne države Republike Hrvatskoj. Mi smo se sada u Republici Hrvatskoj, koja je u šengenskom prostoru, koja je država članica Europske unije, srozali na razinu Meksika, afričkih država, srednjoameričkih, južnoameričkih država, gdje mafijaši, gdje politički utjecajni moćnici mogu bitno utjecati na funkcioniranje tih država, represivnih sustava, kako bi bili nedohvatni. Danas, sasvim sigurno, naši megakriminalci, naši umreženi, politički, moćni sponzori kriminala mogu otvoriti šampanjac, jer su na ključnoj razini, na onoj najtežoj, najoštrijoj, predviđenoj za borbu protiv najtežih oblika kriminala, ostali smo obezglavljeni. Prema tome, kada stavimo to u red, da su ti ljudi iz USKOK-a, njima je po Ustavu dana ovlast da koriste najsloženije mjere koje najdublje zalaze u ljudska prava i slobode, od tehničkog snimanja i telefonskih razgovora, tajnog praćenja osoba, predmeta, prikrivenih istražitelja, ulaženje u tuđe prostore, simulirani davanje otkupa i potkupnina predmeta sa kaznenim djelima da bi otkrili zločinačku organizaciju, jer na taj način se ne može, na drugi način se protiv zločinačke organizacije ne može boriti. Mi smo danas proglasili šta? Kapitulaciju. Nemamo čovjeka, znači, koji bi bio za to dovoljno plaćen, koji bi bio dovoljno zaštićen, koji bi bio dovoljno siguran i koji bi imao dovoljnu političku potporu za borbu protiv najsloženijih oblika kriminala. Ti ljudi imaju svoje obitelji, svoju djecu, svoje privatne živote, ostaju na vjetrometini. Oni ne mogu, naša država Hrvatska mora znati da se najsloženiji borba protiv najtežih, najopasnijih oblika kriminala ne može voditi na entuzijazmu. Mi kao društvo ili ćemo do kraja propast, ili ćemo uložiti radikalni zaokret napraviti da oni koji nas trebaju štititi u miru budu adekvatno zaštićeni, plaćeni, osigurani materijalno-tehnički, logistički, na svim načinima. A što je najžalosnije, mi smo proteklih godina donijeli zakone, pravne alate koji su u rangu država visoko razvijenih, visoko učinkovitih protiv organiziranog kriminala. Naš pravni sustav u borbi protiv organiziranog kriminala, kako je zamišljen, naši zakoni u rangu su jedne Amerike, jedne Italije, jedne Njemačke, jedne Francuske, jedne Velike Britanije, a kadrovski, materijalno-tehnički, po svim ostalim parametrima, nismo na toj razini. Znači, to je do naše vlasti, do izvršne vlasti. Nedopustivo je da odjel USKOK-a, USKOK ima nekoliko specijaliziranih tijela, jedna od njih bez koje se ne može funkcionirati je upravo i odjel za istrage financijske, za praćenje tijeka novca. Tu nismo imali do nedavno uopće nikakvu popunjenost.
Pa kako ćemo se boriti protiv najsloženijih oblika kriminala, pranja novca, praćenje tih financijskih tokova, ako nemamo najosposobljenije financijske stručnjake? Pa nije mafija tako seljačka družina, pa to su, oni koriste najsofisticiranije oblike i najbolje stručnjake za financijsko pravo i transakcije, a mi u USKOK-u ne možemo, nećemo takve ljude platiti, ne možemo, nisu atraktivni, i kad tome dodamo opasnost, dobijemo ovo ružno stanje. Sazvat ćemo, trudit ćemo se da se hitno o tome raspravi u Hrvatskom saboru i kao političari da dajemo punu potporu da se stanje popravi, i hitno ćemo tražiti i očitovanje od premijera Plenkovića, ministra Malenice, jer ovo do sad je jedan od najstrašnijih udara na funkcioniranje pravne države Republici Hrvatskoj.